Dvije osuđujuće presude, mi smo očekivali osuđujuću presudu. Ne slažemo se sa stavom suda da u ovom predmetu nema elemenata kaznenog djela ratnog profiterstva, ni da bi se nesrazmjernost imovinske koristi trebala gledati isključivo financijski. Ne znamo kako možemo fundamentalne društvene vrijednosti i njihovu povredu izraziti kroz financijski element. Kao što sam rekla u završnom govoru, optužen je iskoristio ratno stanje da bi sebi pribavio korist i smatramo da je ta korist nesrazmjerna upravo prema kriterijima koje iznosi Ustavni sud u svojoj odluci i da su ostvarena sva dodatna obilježja koja su navedena kao elementi počinjenja kaznenog djela ratnog profiterstva. Sa tom argumentacijom uložit ćemo žalbu i vidjet ćemo što će reći Visoki kazneni sud. Evo.